Vlada Republike Hrvatske je već donijela odluku da od 2024. će se ulagati u sportsku infrastrukturu od posebno državnog interesa. Bit će uskoro donesen pravilnik ministarstva gdje će tih 6-7 sportskih građevina u Hrvatskoj biti proglašene od posebno državnog interesa. Znači, obnovit će se Poljud, obnovit će se, odnosno izgradit će se Maksimir. Osijek će otvoriti novi stadion ove godine, Rujevica relativno dobro. I tu sigurno još ulaze Varaždin, Pula, Koprivnica gdje će se dograđivati i ulagati. Mi smo već što se tiče stadiona NK Varaždin, odnosno Anđelka Herjavca, obavili dva razgovora kod gradonačelnika. Mi smo trenutno u izradi projektne dokumentacije za dogradnju varaždinskog stadiona gdje bi se tribina jug odnosno uredila, gdje bi bile slačionice i sve skupa za prvu momčad, zatvorio bi se istok, natkrio i sjever gdje bi bili poslovni prostori, odnosno dodatne prostorije. Ovaj sadašnji prostor ispod zapadne tribine bi ostao na korištenje mlađim uzrasnim kategorijama. Volje i želje ima,